Velika vijest je na pomolu i obećava da će uzburkati pozadinske priče našeg dragog Hajduka. Prije nego što otkrijemo tu tajnu, prijavite se na kanal odmah. Ne propustite, budite prvi koji će saznati i ući na teren s nama, osjećajući toplinu te velike otkrivenja. Sada, čvrsto se držeći za stolice. Pa, krenimo! Luka Škaričić, naš hrabri 21-godišnji branič koji je prošlu sezonu proveo boreći se na terenu za Varaždin u 7 utakmica, sada je službeno njihov. Da, informacija dolazi iz visokih krugova Hajduka. Iako je nosio naš dres u 7 prijateljskih utakmica, Škaričić nije debitirao službeno. Luka, uz tebe smo. Želimo ti svu sreću ovoga svijeta i puno uspjeha u ovom novom poglavlju tvoga života. Bile su službene riječi objavljene od strane Hajduka na njihovoj službenoj stranici. Pa, sviđa li vam se video? Jeste li ostavili svoj like? Ne zaboravite podržati naš kanal i ostaviti svoj like kako ne biste propustili sljedeće vijesti. I ima još, talentirani lijevi bek Elvis Letaj, 19-godišnjak, također će u idućoj sezoni napraviti drugačiji potez. Ali, za razliku od Škaričića, Letaj će braniti boje Kalce Radomlje do kraja sezone. Letaj slijedi isti put kao i Ivan Krola, koji je posuđen istom klubu prije 2 tjedna. Letaj je debitirao za prvu momčad bijelih u veljači ove godine u pobjedi protiv Gorice na Poljudu. Do sada je odigrao 4 službene utakmice za Hajduk. Elvisu, uspjeh te čeka u Kalce Radomlje. Navijamo za tebe, poruka je koju je poslao naš dragi Hajduk. E pa, navijaču Hajduka, što misliš o svemu tome? Želimo čuti tvoje mišljenje. Ne zaboravi da pratiš sve novosti Hajduka Split, prijavi se na naš kanal. I zapamti, Hajduk smo svi mi.